Ja sam Antonija Sergo, učenica sam 3. razreda. Ja sam Antonija Klopan, učenica 3. razreda. Dolazimo iz ekonomske škole Mije Mirkovića Rijeka, smjer upravni referent. Predstavit ćemo vam učeničku zadrugu Eko Kreativa. Ekonomska škola Mije Mirkovića Rijeka se može pohvaliti stoljetnom tradicijom u obrazovanju učenika ekonomske i pravne struke. Učenička zadruga Eko Kreativa razvila se iz projekta Kreativno stvaralaštvo koji se u školi provodi od 2011. godine. Zadruga je osnovana 21. rujna 2015. Učenička zadruga ima 5 sekcija. Likovna radionica, voditeljica Zorica Janković, glinene priče, voditeljica Vesna Udović-Mrša, plavučenje, voditeljica Sandra Bojačić. Akril art, voditeljica Nensi Slavujević, promo eko, voditeljica Romina Dekleva Grgurić. Voditeljica naše zadruge je profesorica Sandra Bujačić. Pokazat ćemo vam postupak izrade slika od morskih kamenčića i stakalaca. Potreban materijal za izradu slika je sljedeći. Ovo su kamenčići koje smo u svoje slobodno vrijeme uz šetnju morem skupili sa plaže. Isto tako i stakalca koje je more uz valjanje dovelo do savršenog izgleda. Kamenčiće koje smo sortirali slažemo na sliku u izgledu koje smo zamislili u svojoj mašti. Kamenčiće postavljamo na okvir za slike koje kasnije lijepimo. Nakon postavljene podluke slažemo okvire od kamenčića i stakalaca. Nakon postavljenih kamenčića uzimamo flomaster kojim radimo oblike. I tako ponavljamo postupak dok sliku ne dovedemo do savršenstva. Uz sve potrebne kamenčiće koristili smo i tanki flomaster kako bi prenijeli prirodu u što boljem svjetlu. Nakon dovršene slike lijepimo kamenčiće za podlogu. Kao završni proizvod dobili smo predivnu sliku od morskih kamenčića i stakalaca koja može krasiti svaki kutak vaše škole ili vašeg predivnog doma.